Zenica je potresena tugom zbog smrti Neire Bešić, koja je izgubila bitku s teškom bolešću. Neira je bila samohrana majka devetogodišnje djevojčice Sevim, kojoj je bila centar svijeta. Nedavno je za Neiru bio pokrenut apel za prikupljanje sredstava radi liječenja metastatskog malignog melanoma i metastaza na mozgu, a Zeničani su uložili napore kako bi joj omogućili odlazak na liječenje u Istanbul i uspjeli su. Nakon uspješne operacije u Turskoj, Neirin se zdravstveni status nedavno pogoršao, te je smještena na odjel intenzivne njege u Zenici, gdje je nažalost preminula u svojoj 34. godini života. Informaciju o Neirinoj smrti potvrdio je njen otac Hazim za senzacije.ba, ističući da se Neira godinu i poborila s bolešću i nažalost izgubila bitku s karcinomom na mozgu. Dodao je da su u Zenici, ali i u Turskoj dali sve od sebe da je izliječe, ali nažalost nisu uspjeli. Prijatelji, rodbina i poznanici opraštaju se od Neire s dubokom tugom i sjećaju je se kao svoje heroine. Poruke saučešća i sjećanja na Neiru preplavljene su emotivnim porukama i lijepim riječima, ističući da će Neira zauvijek ostati u njihovim srcima i mislima. Draga naša heroina, ti nam ode na vječni mir i spokoj. Najiskrenije saučešće porodici i ostalima. Koliko uspomena ne može sve da stane u sliku. Ostaćeš uvijek u mojim mislima. Tvoj lik, nasmijani i veseli, nikad zaboravit neću. Ostavila si mi duk svoj ljubičasti da se služim ako mi bude hladno, a sad pripada meni. Drugarice, kolegice, majko... Allah ti je odredio najbolje da ti podari dženecku ljepotu, tebi, sabura porodici. Neiro, tako sam ti tepela, nikad nećeš biti zaboravljena. Riječi su koje je podijelila Alisa i Drizi. Neira Bešić ostavila je očito neizbrisiv trag u srcima svojih bližnjih i zajednice koja je podržavala njenu borbu.